ostali, obično se ljudi žele da predugo trajimo, pa više nas neće predugo trajati, tako da barem imamo u jednom smislu smo skratili program. Mi ćemo se potruditi maksimalno koliko je to moguće da to bude, evo kad ste već tu, da to bude kako Bog zapovijeda. Napominjem da je kako što su djeca naše voditelje rekli da je tamo kutija, da ona ih ne zaboravimo, ono dobro je činiti dobro, dajete svoj novčani prilog, evo uvijek je bolje davati nego primati. Tako da, evo toliko od mene, zahvaljujem se što ste tu, zahvaljujem se pjevačkom zboru Zvon, u nastavku slijedi još kratka pauza, počastite se pićem i kolačima, nakon toga je slijedi folklor i onda nastavak pjevačkog zbora. I za kraj imamo još jedno iznenađenje koje nema u programu. Nešto Zorice nema, ali nešto Zorice Zoričino ćemo ipak mi izvesti. Evo, hvala vam lijepa, pozivam našeg lika da vam poželi pa riječ. Hvala. Dobro večer svima, poštovane dame i gospodo, dragi sugrađani, poštovani župnici naših župa, dragi svi. Naravno nam je iznimna čast i zadovoljstvo da vas i ove godine mogu prigodom ovog početnog koncerta pozdraviti u svoje osobno ime i naravno ispred općine Dobrinj. Ono što mogu reći da me veseli da vas vidimo u ovolikom broju, još jedan dokaz humanitarnosti, odnosno humane note koju ljudi u našoj općini imaju. Naime, ovo je treće humanitarno događanje tokom ovog mjeseca nakon adventa u Polju, adventa u Sužanu, evo treći na neki način humanitarni koncert, što samo govori o velikom srcu svih vas koji živite na području naše općine. Uvijek govorim da mi je čast i zadovoljstvo biti na čelu takve općine, jer uvijek kad je potreba, bez obzira o čemu se radi, znam, ne samo ja, nego svi naši žitelji, da možemo računati na pomoć, ono što se kaže bližnjega. Nedavno je to bilo jako dobro i lijepo iskazano kad nas je na tuži dan pada Vukovara i Škabrnje, zadesila bujična poplava. Ja evo prigodom zahvaljujem na humanitarnom dijelu, na samoodricanju članovima Dobrovoljnog vatrogasnog društva Dobrinj. Ja vas molim da ih nagradite jednim aplauzom. Koncert, odnosno vaš ovo događanje za naše dečke Gavrila i Teja. Da ne duži više, ja vam želim sretan i blagoslovni Božić. Želim vam obilje lijepih trenutaka, poslovnog i svakog drugog uspjeha, da li se radi o školi i nečem drugom. I na kraju samo kratko, zdravi i veseli bili i da bimo i gledali. Hvala vam lijepo.